Opštinski odbor Ujedinjene Srpske u Gradišci brojniji je za 15 novih članova kojima je ovo prvi politički angažman. Njima je predsjednik stranke Nenad Stevandić uručio članske knjižice i istakao da su novoj političkoj opciji potrebni mladi obrazovani kadrovi koji raspolažu sa dovoljno energije da mijenjaju postojeće stanje na bolje. Najviše po pitanju Ujedinjene Srpske što me privuklo je usmjerenost ka mladim ljudima, posvećenost ka mladim ljudima i to me privuklo najviše kao Ujedinjenoj Srpskoj. Od danas sam zvanično član i veliko mi je zadovoljstvo što sam ovdje. Možemo da kažemo da smo postali mjesto gdje se ti mlađi obrazovani skupljaju i da smo samim tim dobili veliku odgovornost da svoju politiku prilagodimo njihovim obrazovnim profilima i njihovim namjerima da ostaju i izgrađuju Republiku Srpsku. To je velika odgovornost, a mi smatramo da imamo dovoljno snage i pameti da tu odgovornost ponesemo.